Dragi gledatelji, dobro vam večer. 18 je sati, ja sam Domagoj Novokmet, a ovo je Dnevnik N1. Varga i Opačić, vratite mandate, poručuje predsjednički kandidat Zoran Milanović. Je li to realno očekivati i mogu li Varga i Opačić naštetiti bivšem premijeru? Evo i ostalih vijesti koje su obilježile dan. Nastavlja se rasprava o predsjedničinom intervju u Hrvatskom tjedniku. Nakon što su ga podsjetili da je i on dao intervju tom kontroverznom listu, Plenković danas mijenja stav. A jeste li vi pročitali moj intervju? Ima li nešto sporno? U redu. Predsjednica mora ići naprijed u kampanju uz podršku HDZ-a. Gabriela Žalac na godišnji odmor odvezla se u spornom Mercedesu zbog kojeg je i morala otići iz vlade. Državno odvjetništvo još uvijek ne otkriva ništa o svojim istragama protiv nje, Lovre Kuščevića i ostalih smijenjenih ministara. Zdravko Marić žali zbog nerealnih obećanja. Premijer upozorava na fiskalne okvire mogućeg, ali liječnici ne odustaju od svojih zahtjeva. Gost Dnevnika, predsjednik Hrvatske liječničke komore Krešimir Luetić. Večeras počinje još jedan Sarajevo film festival. Uživo smo u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Dugo je Zoran Milanović izbjegavao komentirati postupke svojih bivših ministara koji su napustili SDP i intenzivno počeli podržavati većinu u Saboru. No nakon što su oboje odlučili i ući u stranku Milana Bandića, to više nije mogao izbjegavati, pa im je poručio vratite mandate. Od kada se doznalo da su pogazili svoju riječ i od nezavisnih zastupnika postali članovi stranke Milana Bandića, Siniša Varga i Milanka Opačić nisu stali pred kamere. Varga, koji je svoje razloge objasnio na Facebooku, odbio je komentirati pozive bivšeg šefa da vrate mandat SDP-u, a do Opačić je opet bilo nemoguće doći. Iako SDP ima iskustva s prebjezima iz njihovih redova, koji onda spašavaju većinu Andreja Plenkovića, neugodno im je kažu, jer su im bivši kolege postali Bandićevi žetončići. Pa komentiram im sramotnim potezom i jednostavno ne mogu vjerovati da je neko u stanju na taj način politički postupiti i de facto pljunuti na sve ono što je radio u politici. I dok je Varga sam javno priznao da je dobio i prihvatio mjesto predsjednika Upravnog vijeća Zagrebačke hitne medicinske službe, nepoznato je čekali Milanku Opačić kakav gradski angažman. Šef stranke, za koju u zadnje vrijeme redovito dižu ruku, odgovara na Milanovićevu ideju povratka mandata pomalo cinično. Mandati su neotuđivi, neopozivi. Kako natjerati zastupnike da vrate mandat stranci u kojoj su ga usvojili ili mislite da treba mijenjati zakon? Trebamo paziti koga stavljamo na listu. Milanoviću nije dugo trebalo da na Facebooku natipka odgovor. Slažem se s Plenkovićem da treba paziti koga se stavlja na liste. Recimo sve one koje mu je prema njegovom kazivanju stavila i preporučila Kolinda Grabar-Kitarović. Ili razne stranačke posinke i srodne političke maloljetnike bez dana ikakvog iskustva, koje je preko reda stavio na liste sam. Otprilike, pazi koga stavljaš na liste jer ću ti sve to pokupovati preko offshore koalicijske hobotnice koja neumorno dela 365 dana u godini. Stvarno? Opačić i Varga bili su ministri u njegovoj vladi i priznao je još jučer da ih je krivo procijenio kada ih je oštro pozvao. Vratite mandate. No glas koji još odlučuje hoće li podržati Milanovića u trci za Pantovčak smatra da je njegova poruka tako oštra jer se prelazak dvojca u Bandićevu stranku najlošije odrazio upravo na njega. Upravo zato da tu štetu koju on osobno sada trpi kao predsjednički kandidat na neki način skine sa sebe i sa svojih ramena. No bez obzira na moralni dio priče, saborski mandat pripada osobi koja ga je osvojila, pa pozivi za vraćanje mogu biti samo apeli na savjest koji se doduše u ovom sazivu mogu slati rekordnom broju preletača. Zakonom se propiše ako se sklopi takva koalicija, onda mandat pripada koaliciji. Ukoliko netko izađe iz te koalicije, on predaje mandat koaliciji. Onda bi bilo drugačije. Međutim, to je nekakva
budućnost koja za sad zvuči kao SF. No za HSS to očito nije SF. U buduće ćemo mi kao HSS svakako predložiti zakon da mandati pripadaju onima koji su i glasali za njih, dakle građanima, i u slučaju bilo kakvog pretrčavanja zakonski se mora regulirati da se mandat vrati stranci. No nije to baš samo tako, jer potrebne su promjene ustave za što treba 2/3 zastupnika u Saboru, koji danas izgleda mnogo drukčije nego kada je konstituiran, jer stranački je dres promijenilo 20 zastupnika, od kojih mnogi novi mandat u Saboru nemaju šanse osvojiti. Vanja Kranic, N1, Zagreb. Plenković je tako izložen novom pritisku na prebjege koji mu drže većinu, ali i propitivanju svog odnosa s predsjednicom Republike, koja nakon intervjua notornom hrvatskom tjedniku bježi od novinara. Sve prati i naša Ana Mlinarić. Ana, jučer je premijer tvrdio da predsjednica nije trebala dati intervju hrvatskom tjedniku, a danas suočen sa svojim intervjuom tom istom listu malo mijenja tezu. Da, kada su ga novinari danas podsjetili da je on sam 2016. dao intervju za hrvatski tjednik, uzvratio protupitanjem i pitao jesam li rekao što sporno. Iz toga zapravo možemo zaključiti da premijeru ne smeta ili ne smeta mu jedino hrvatski tjednik, već očito i ono što je predsjednica u tom intervju izrekla, stavove koje je iznijela, a čini se da Andrej Plenković nema političke hrabrosti to reći s obzirom da je počela utrka za Pantovčak. Evo priče. Što se tiče odabira tjednika, mislim da je to moglo biti i negdje drugdje, poručio je jučer hrvatski premijer na intervju Kolinda Grabar-Kitarović kontroverznom listu Hrvatski tjednik. Kada su ga danas podsjetili da je nakon pobjede na izborima 2016. i sam dao intervju istom listu, malo drukčija priča. A jeste li vi pročitali moj intervju? Ima nešto sporno? U redu. Znači li to da predsjedničin intervju smatra spornim, nije imao hrabrosti reći? Predsjednica mora ići naprijed u kampanju uz podršku HDZ-a. Ipak i jučer se od njega mogla čuti snažna osuda Nezavisne države Hrvatske, one čijeg je vođu Antu Pavelića predsjednica u intervju blago opisala kao osobu koja je napravila fatalne pogreške i razočarala ljude. Zašto treba 15. kolova za 2019. iz nebuha govoriti o tome mi osuđujemo ustaški režim? Šta se to dogodilo? Dogodio se intervju njegove kandidatkinje u hrvatskom tjedniku, koja ga je takvim intervjuom i takvom svojom pozicijom učinila zapravo taocem. Jer HDZ-ova kandidatkinja pokušava se ponovno okrenuti radikalnoj desnici, onoj istoj koja joj je priskrbila prvi mandat, a kojoj Plenković stalno poručuje da je HDZ stranka desnog centra. Plenković je u bezizlaznoj situaciji, tvrdi predsjedničin protukandidat, bivši premijer Zoran Milanović, jer od početka kuje pakt s vragom. Milanović ne dvoji da hrvatskom tjedniku ne treba pružati ruku. Razgovarajući s njima, posebno objavljujući kandidaturu, dajte im na neki način, ne na neki način, dajte im da značaju. To je opet prokletstvo aktualnog premijera kojem se to obija o glavu i sam je kriv za to. A sad ne može reći ništa, a vjerojatno kipi od potrebe da se tome suprotstavi. Otegotna okolnost premijeru, smatra Goranko Fižulić, je i to što, iako je njihova kandidatkinja, očito nije upućen u poteze koje vuče Kolinda Grabar-Kitarović. Njene riječi koje je izgovorila bi svaku drugu stranku, HDZ to naravno neće učiniti, prisilile da se zapravo, da je zapravo ne daju podršku i da ona ne može biti njihov kandidat. Čak i kada bi za to imao hrabrosti, Plenković više ne može bezbolno zamijeniti HDZ-ovu kandidatkinju. A ne osvoji li Kolinda Grabar-Kitarović drugi mandat, i Plenković će vrlo izgledno biti na izlaznim vratima stranke na Trgu žrtava fašizma. Iako je ovih dana prešla na stotine kilometara, pred kamere koje ju prate, predsjednica, od kad je sporni intervju ugledao svjetlo dana, jednostavno ne želi. Hvala, ovo je vjerski događaj. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. Dakle, Andrej Plenković od početka svoga mandata na čelu HDZ-a tvrdi da želi rekonstruirati tu stranku, učvrstiti ju na desnom centru, no vidimo, evo, predsjednica očito smatra da će još jedan mandat na Pantovčaku dovesti zapravo upravo obraćanje krajnjoj desnici. Kome se obraća kandidatkinja HDZ-a, kakvim biračima, pitanje koje ni predsjednica ni premijer neće moći izbjeći ni u idućim danima. Idući javni događaj na kojem će se oboje pojaviti je Barbanska trka na Prstenac, koja se održava u nedjelju. Tako je, i mi ćemo biti tamo. Hvala ti za danas. Ana Mlinarić javila se s Markovog trga.
A iako HDZ nastoji pokazati da ih ne brine kandidatura Miroslava Škore, otkazali su mu još jedan koncert, iako je riječ o njihovom bivšem saborskom zastupniku, čovjeku s kojim ih veže mnogo toga. Ovaj puta riječ je o Našicama. Njegov tim objavio je naime na Facebooku da je planirani koncert Miroslava Škore na Dan hrvatskih branitelja grada Našica 21. rujna otkazan navodno zbog financijskih razloga i da je umjesto njega angažirano prljavo kazalište. Pitali smo gradonačelnika Našica HDZ-ovog Josipa Miletića jesu li doista financije bile razlog za otkazivanje i je li prljavo kazalište osjetno jeftinije od Škore, ali odgovor za sada nismo dobili. Tjednima su punili naslovnice, a sada odmaraju daleko od očiju javnosti. Bivši Plenkovićevi ministri čekaju početak nove političke sezone. Neki će u Sabor, neki tek trebaju pronaći posao. Na vrata bi im u međuvremenu mogao pokucati i USKOK koji slaže kockice u svim aferama zbog kojih su i morali napustiti Banske dvore. Gabriela Žalac na ljetovanje u Petrčane stigla je u luksuznom Mercedesu, upravo onom koji je pod još nerazjašnjenim okolnostima od šibenskog poduzetnika Jolija nabavila navodno njezina majka. Priču istražuje USKOK, u kojoj su fazi, ne smiju reći. Povodom vašeg upita obavještavamo vas da su, sukladno zakonskim odredbama, izvidi tajni, te da o njihovom provođenju nismo u mogućnosti davati informacije. U tajnim izvidima su i nekretninske akrobacije bivšeg ministra Gorana Marića, te brački poslovi Lovre Kuščevića, gdje se neslužbeno se doznaje u istrazi i najdalje došlo. Marić, Kuščević i Tolušić oko posla za sada ne moraju brinuti. Vraćaju se u Sabor. Ali tim što ih je maknuo iz vlade nije završena priča. Znači, odgovori moraju biti ponuđeni hrvatskim građanima i ljudi moraju biti svjesni ko je u njihovo ime 3 godine gotovo bio ministar u hrvatskoj vladi i na koji način se ponašao kao ministar. U fokusu javnosti sa svojim aferama bili su mjesecima. Prvi je otišao Kuščević, a nakon njega rekonstrukcija se otegla. Žalac i Tolušić otvoreno su zamjerili Plenkoviću što ih utapa. Marić je otišao sam, Murganić se nije bunila. Svi oni ovo su ljeto neočekivano dobili dugački godišnji odmor. Pa ja ne bih volio biti na takvom ljetovanju na kakvom su oni. Ja i dalje vjerujem u institucije ove države i vjerujem da će poduzeti sve da se određene stvari, određeni medijski natpisi koji su punili novinske stupce da se u najmanju ruku istraže. Tako da neki put su institucije spore, ali ja još uvijek ne gubim povjerenje u njih. Hoće li oni uspjeti konačno prevladati ovu šapu koja zapravo negdje drugdje nad svim našim pravosudnim institucijama stoji, to tek ostaje da se vidi. Ja se nadam da će to tako biti. Sve ministarske afere koje su mediji otkrili provjerava i Povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa. Provjerene su imovinske kartice bivših ministara koje će se naći na prvoj idućoj sjednici Povjerenstva. Pa Povjerenstvo je provelo postupak redovite provjere imovinskih kartica sada bivših ministara Marića, Tolušića i Kuščevića. Kod sva tri dužnosnika je utvrđen nesklad između podataka koje su prijavili u imovinskim karticama i podataka o imovini koje je Povjerenstvo utvrdilo u redovitoj provjeri. Dužnosnici su potom pozvani da se o tom utvrđenom neskladu očituju, što su sva tri dužnosnika i učinila, i sada će Povjerenstvo, nakon što razmotri njihova očitovanja, odlučivati o tome hoće li protiv istih pokrenuti postupke. Jedina iz ekipe bivših ministara koja može mirno spavati je bivša ministrica Nada Murganić. Nije ni pod izvidima, ni pod istragom, a baš kao i Gabriela Žalac ima pravo primati 6 mjeseci cijelu i 6 mjeseci pola plaće. Mila Moralić, N1, Zagreb. Milan Kujundžić ovih dana borbu vodi na više frontova. Oporba traži njegov odlazak, sindikati povišice, premijer mu poručuje da se mora kretati u okvirima mogućeg, čeka ga vrlo teška jesen. Sa mnom se može i nalipo i našake, kako god hoćeš. Ja sam za sve spreman. Malo bolje obrazovani znače na što sam mislio, pojašnjava ministar zdravstva nakon što je Mostu uputio poziv u ring. Alegorijski, metaforski rečeno, na šakama znači možemo se lijepo razgovarati u uljuđenome tonu, a pošto ovi gospoda malo idu oštrijim tonom, pa sam im poslao poruku, možemo se mi oštrije razgovarati. Hoće li Milan Kujundžić, ako neće ići drukčije, na šake izboriti i veće plaće za liječnike i medicinske sestre? I ovo je samo jedna odgoda, vremenski time out, gdje je ministar financija u cjelini tražio rješenje što će to značiti, tako da ja vjerujem da će to u tjednima koji su pred nama, znači dakle tijekom rujna, da će to biti potpisano i da će biti to riješeno. Uz dužno poštovanje prema svim strukama, nitko nije tražen
u Europi, kao što su hrvatski liječnici i sestre. Identične argumente imaju i sindikati medicinskih sestara, no dok ministar računa na 4%, predsjednica glavnog vijeća ide korak dalje. Naše očekivanje od jednostavnih minimalnih 7% u ovom trenutku, ja mislim da to nije nikakvo nerealno očekivanje. Zamislite da ćemo mi njih sa 100 ili 300 kuna zaustaviti da odu u Njemačku gdje dobiju 2 ili 3 tisuće eura plaću. Nećemo. Dakle, to nije način kako, ali mi nemamo ni trag da to počnemo rješavati. Jednostavno, svakim radniku koji napravi unutar zdravstva svojeg, mora se platiti taj prekovremeni sat. Iako su povećanje plaća tražili i prosvjetari, ali i policija, Prašnjak ne pristaje da ih se trpa u koš s ostalim sektorima. Ako na tržištu manjka jabuka, da će jabuke biti skuplje od krumpira kojega ima više. E pa mi smo ovdje pobrkali jabuke i krumpire. Predsjednik vlade i dalje bez konkretnih odgovora. U zdravstvu moramo i možemo učiniti još više. Naš cilj da liječnici, da medicinske sestre, svo medicinsko osoblje radi u Hrvatskoj, ostaje tu jer u konačnici naš obrazovni sustav taj koji u njih godinama investira. Još radim za bolu vječima. A slika ministra koji uskače u smjenu u bolnici blizu svoje kuće za odmor možda je i konačna potvrda da zdravstveni sustav ne funkcionira. Ovo je potvrda sljedećega, da sustav nikad bolje nije funkcionirao, nikada nije u hrvatskom zdravstvenom sustavu bilo više liječnika i sestara nego je sada, a to što sam ja išao raditi, to je samo potvrda da ja i ove 3 godine, otkad sam ministar, odlazim raditi u najteže pacijente u Hrvatskoj koje ne može nitko napraviti s tumorima jetre i gušterače, ja i odlazim napraviti. Još u to samo mora uvjeriti pacijente, sindikate i oporbenjake koji traže njegovu ostavku. Mateja Dominiković, N1 Zagreb. A o raspletu koji očekuje zdravstveni sustav na jesen razgovaramo i sa predsjednikom Hrvatske liječničke komore, doktorom Krešimirom Lujetićem. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, lijepi pozdrav. Čuli ste i ministra i jučer i danas, ali slušamo svi skupa i premijera i ministra financija. Vaš dojam, što će se događati prije svega sa plaćama u zdravstvenom sustavu? Pa evo, ova tužna epizoda gdje je ministar zdravstva parafira kolektivni ugovor sa reprezentativnim sindikatima, onda nekoliko dana nakon toga hrvatska vlada odbija prihvatiti parafirano, zapravo dovoljno govori o ozbiljnosti kolektivnih pregovora koji su se odvijali tijekom ovog ljeta. Nažalost, nemam velika očekivanja od nastavka kolektivnih pregovora, ali podsjetit ću hrvatsku javnost da liječnici niti ne sudjeluju u pregovorima i zapravo da smo jedina zemlja u Europi u kojoj nositelji sustava nemaju mogućnost niti sudjelovanja u pregovorima o svojim plaćama. Pojasnimo samo gledateljima zašto je tome tako, odnosno koji je to element zakonskog sustava koji je prije 5-6 godina donesen je zakon o reprezentativnosti koji onemogućava liječnički sindikat kao reprezentativni sindikat liječnika onemogućava sudjelovati u kolektivnim pregovorima. Naime, zakonsko definiranje reprezentativnosti je takvo da liječnici ne mogu zbog svojeg manjeg broja u cijelom sustavu zdravstva sudjelovati i ispuniti tu normu. S druge strane, sama i šefica medicinskih sestara u sindikalnom smislu, gospođa Prašnjak, kaže ne može se miješati jabuke i krumpire ako jabuka nedostaje na tržištu. Na koji način onda eventualno liječnici mogu izboriti bolje uvjete za sebe ako ih se na ovaj način potiskuje ili se onda na kraju kolektivni ugovori ignoriraju? Pa gledajte, još jednom ću slikovito objasniti. To je kao da recimo o plaćama pilota pregovara zemaljsko osoblje. Ili kao da recimo o plaćama sudaca pregovaraju pomoćno osoblje na sudovima. Dakle, liječnici zahtijevaju ili strukovni kolektivni ugovor ili posebni zakon o plaćama liječnika. Jedini način na koji mogu samostalno pregovarati o svojim pravima. Ministar Kujundžić jako dugo vremena i sam je bio sindikalist. Ne bi li onda bilo logično da on bude prvi taj koji će to progurati i tako postaviti? Ministar je bio tajnik Hrvatskog liječničkog sindikata, čini mi se skoro 15 godina, i za očekivati da poznaje ovu problematiku dovoljno. Upravo zato nas žalosti kad se ovakvi događaji odvijaju gdje se i parafiraju određeni pregovori, gdje se obećava već 2 godine uključivanje liječnika u kolektivne pregovore, a to izostaje od onih koji bi to trebali odraditi. Ministar je prije 2 dana dežurao u dnevnoj bolnici u Zagvozdu. Je li to možda nepretjerano uspješan pokušaj osobnog PR-a ili konačni dokaz da sustav ne funkcionira ako on s godišnjeg odmora mora krpati trupe? Treba reći da je profesor Kujundžić doista izvrstan liječnik, dobar gastroenterolog, kvalitetan stručnjak i da ova epizoda o odrađivanju smjene endoskopije u Zagvozdu zapravo najbolje oslikava manjak liječnika u Hrvatskoj. Činjenica da ministar mora odraditi smjenu u Zagvozdu tijekom svog godišnjeg odmora zapravo najbolje opisuje koliko je velik kadrovski deficit liječnika u našem zdravstvenom sustavu. Kaže Plenković, moramo se kretati u okvirima mogućeg.
što bi to eventualno moglo značiti na jesen i koja je vaša strategija? Pa ja bih prvo zapravo na tragu ovog određivanja u Zagvozdu rekao da mi trebamo ministra zdravstva, profesora Kujundžića, koji će se baviti uređivanjem sustava, upravljanjem sustavom i njegovim unapređivanjem. A tek onda sekundarno, ako može, nek pomogne tamo gdje najbolje zna, gdje je najbolji stručnjak na ovim pojedinim slučajevima u KB Dubrava. Što se tiče strategije liječnika i liječničkog staleža, gledajte, nas je preko 800 otišlo u ovih 6 godina iz Hrvatske, naših kolega. Upravo zadnjih dana svjedočim da dva mlada bračna para napuštaju našu zemlju, odlaze u inozemstvo. Treba liječnicima vratiti perspektivu u budućnost u ovom našem hrvatskom zdravstvenom sustavu, inače bojim se da uskoro neće nas imati ko liječiti. Vaši minimalni zahtjevi? Minimalni zahtjevi čak ovaj tren nisu financijski u smislu dakle licitiranja o postocima, nego su uvažavanje liječnika kao sugovornika, kao ravnopravnih partnera u kolektivnim pregovorima o svojim plaćama i obvezama, dakle poseban zakon ili strukovni kolektivni ugovor. Na jesen, jer očito neće biti prije, raspravljat će se u Saboru i opozivu ministra Kujundžića. Što kažete na argumente koje nudi oporba? Treba li on otići? Pa to je pitanje za premijera, za saborsku većinu, to nije pitanje za staležku organizaciju. U svakom slučaju, politika koja je iznjedrila ministre, ista ta i odlučuje njihovoj sudbini. Gospodine Lujetiću, mi priču naravno pratimo i dalje. Hvala vam na gostovanju u Dnevniku. Hvala na pozivu. A već danima cijela zemlja prati priču o stradavanju talijanskih turista na turističkom brodu Atlantija. Hari Kočić zna kako je trenutno stanje najteže stradalih djevojčice i dječaka. Hari? Konačno dobra vijest iz Splita po tom pitanju. Dakle, iz više neslužbenih izvora potvrđeno nam je kako su djeca bolje, dakle da su skinuta s respiratora, da samostalno dišu, iako još uvijek nisu došla svijesti. Podsjetimo, zbog trovanja ugljičnim monoksidom, oni su na dan nesreće doživjeli višestruko zatajenje organa. Dakle, radi se o jednoj dijagnozi koja jako često završava smrtnim ishodom i prvi dan liječnici nisu bili optimistični. Međutim, evo kažem neslužbeno, sada doznajemo kako se ipak situacija znatno popravlja i kako će s djecom, barem što se tiče ovih težih ozljeda, sve biti u redu. Naravno, to su još uvijek sve neslužbene informacije, no jesam uspio s liječnicima splitskog KBC-a potvrditi. U svakom slučaju, djeca jesu bolje, no više od toga za sada službeno ne žele nam kazati. Hari, državno odvjetništvo smatra da je za sve kriva improvizacija sa običnim građevinskim agregatom koji je ugrađen protivno svim pravilima struke u brodsku strojarnicu. Što još eventualno znamo u ovom trenutku o istrazi i je li možda trenutak da se provjeri kakvo je stanje sa drugim brodovima koji plove hrvatskim Jadranom? Pa tako je, prije svega sama rekonstrukcija događaja ide otprilike ovako. Navodno su kapetan, dakle i vlasnik broda, se dva dana prije što su trebali pokupiti turiste našli u teškoj situaciji. Dakle, nije im više radio generator na brodu pa su morali ugraditi agregat i onda su napravili pogrešku prema tužiteljstvu, nenamjenu. Dakle, ugradili su agregat koji se zapravo treba koristiti isključivo na otvorenom prostoru. On je hlađen zrakom, dakle i svi oni nus produkti unutarnjeg izgaranja i svi ti plinovi jednostavno se ispuštaju u okolinu i nikako ne bi smio se koristiti u zatvorenom prostoru, pogotovo ne u brodovima. Proizvođač i prodavač kažu da to jasno piše na deklaraciji. Takav agregat košta 5000 kuna. Onaj koji su trebali ugraditi takozvana marine verzija takvog agregata košta između 10 i čak 20 tisuća eura. Takvi su agregati hlađeni vodom i sve te nus produkte jednostavno ispuštaju na samu površinu mora i vode na način da nitko nije ugrožen. Što se tiče same istrage, danas smo uspjeli doznati da brod, odnosno jedrenjak na kojem se dogodila nesreća, više nije u Hvarskoj luci, ali nismo uspjeli doznati gdje je premješten. Navodno je premješten od strane policije i DORH-a, kako su mi kazali, u lučkoj kapetaniji, zbog toga što je u ovo doba godine, naravno, Hvarska luka dosta zakrčena i da ne smeta tu, ali da policija može samostalno dovršiti svoje istraživanje. U svakom slučaju, koji god da je od ova dva agregata ugrađen i s kojom god namjerom da je ugrađen, on je svakako trebao proći test i dobiti odobrenje prije što je brod uopće mogao izaći u plovidbu. I to su više puta ovih dana spomenuli stručnjaci koji naglašavaju kako će se sigurno sada intenzivirati same provjere tih brodova. Što se tiče optuženih 23-godišnjak i 27-godišnjak, dakle, sve ovisi o tome kako će sud gledati na ovu činjenicu,
odnosno na to zašto su to napravili, jesu li to napravili zato što su bili lako misleni, nisu dovoljno promislili ili su to napravili kako bi uštedjeli novac, ali najveća kazna koju mogu dobiti za kazneno djelo dovođenja u opasnost jest 8 godina. Hvala ti, Hari, na ovim informacijama. Ključno od njih je da su se dječak i djevojčica dovoljno oporavili da mogu početi samostalno disati. Pratit ćemo naravno i dalje njihov oporavak. Hari Kočić javio se uživo iz Splita. A Titov Galeb i dalje izaziva prijepore u riječkoj javnosti. Nakon što su konačno stigle ponude za njegovu obnovu, oporba tvrdi da će tvrdoglavost gradonačelnika Vojka Obersnela grad baciti na koljena. Podsjetimo, na natječaj za obnovu Galeba pristigle su samo dvije ponude, jedna Viktora Lenca, druga tvrtke Dalmont. Obje znatno premašuju procjenu od 42 milijuna kuna koliko je grad smatrao da će biti potrebno plus PDV. Dalmontova je ponuda 59 milijuna kuna, Lenčeva čak 76 milijuna. Grad bi tako uz kredit oko kojeg se i onako lome koplja morao pronaći i dodatan novac za Ruzinavi brod. Riječki Galeb sve je skuplji, ali u gradu se ne uzbuđuju zbog toga. Tvrde da prijestolnica kulture sasvim dobro financijski stoji. Trenutno stvari stoje tako da u totalu, kad gledamo sve velike projekte koje trenutno radimo, sva poskupljenja, odnosno pojeftinjenja su negdje u egalu i zato smo mišljenje da možemo financijski ispratiti taj projekt. Pa će tako lako podnijeti i friške ponude za obnovu broda. Ona jeftinija skuplja je za 15 milijuna kuna od predviđene. Gradonačelnik i na odmoru ima rješenje. Jedan dio sredstava će biti pokriven iz spomeničke rente, s obzirom da je Galeb zaštićeno kulturno dobro. Jedan dio novaca smo dobili od države, odnosno putem Ministarstva regionalnog razvoja. Ostatak će preliti iz kompleksa Benčić, udarnog projekta prijestolnice kulture, jer tamo će, kažu, jeftinije platiti radove na takozvanoj dječjoj kući i gradskoj knjižnici. I nikome ko se bavi europskim projektima nije poznato da se mogu novci iz jednog projekta preljevati u drugi. Dakle, opet se radi o protuzakonitim aktivnostima velikog vođe Vojka Obersnela. A tog vođu jedino mogu zaustaviti nepotkupljivi vijećnici. Do sada nije imao većinu za zaduživanje zbog Galeba. Prije nekoliko mjeseci više od polovice gradskih vijećnika tvrdilo je da je protiv Galeba. Ako promijene svoje mišljenje pod ovim uvjetima gdje bi zaduženje bilo još i veće, radi se o političkoj korupciji koju će platiti građani. Ma kakva propast, Galeb će donijeti profit, uvjeravaju nas u gradu. Galeb nije nikakav skupi, ekscentrični projekt. On je, se čini ekscentričnim samo zato što su ekscentrične ideološke razmirice koje ga prate. Hajmo, budimo otvoreni, i neka kolege koje se protive Galebu kažu da je isključivi razlog zašto se protive Galebu ideološke prirode. Pa ako Galeba ne bude, svanut će valjda novi dan. Budućnost počinje ostavkom Vojka Obersnela u gradu Rijeci. Tog dana počinje budućnost. Dokle god je on gradonačelnik, aktualni gradonačelnik, do tada nema budućnosti u ovom gradu. Oni mudri rekli bi da će prije Galeb zaploviti nego Obersnel sići s vlasti. Ranko Stojanac, N1, Rijeka. Izrečena je do sad najteža kazna prema novom zakonu o sigurnosti prometa na cestama. 24-godišnjem vozaču kojeg je policija zaustavila u Gračacu određena je bezuvjetna kazna zatvora u trajanju od 3 mjeseca. I to zato jer mu je prilikom alkotestiranja izmjereno 1,97 promila i to iako mu je bila izrečena mjera zabrane upravljanja motornim vozilima. Rješenje nadležnog sudma odmah je postalo i pravomoćno, pa je vozač predan na izdržavanje kazne u zatvoru Gospiću. Vijesti iz svijeta, ali prije svega iz susjedstva. Slovensko ministarstvo vanjskih poslova reagiralo je na intervju hrvatskog ministra vanjskih poslova Gordana Grlića Radmana za N1 televiziju, u kojem je on početkom tjedna otkrio kako su na njegovu inicijativu održan sastanak s bivšim slovenskim premijerom i sadašnjim ministrom vanjskih poslova Mirom Cerarom, koji je ljetovao u Hrvatskoj. Ministar Grlić Radman u tom je intervju rekao i da je Cerar u svojstvu tadašnjeg predsjednika slovenske vlade u prosincu 2017. pred svoj tadašnji posjet Zagrebu, već gotovo bio pristao na prijedlog premijera Andreja Plenkovića da se pitanje graničnog prijepora riješi bilateralnim dogovorom.
je Cerar bio ovaj premijer, premijer Andrej Plenković i Cerar su napravili u jednoj, ja bih rekao, tihoj diplomaciji 6 sastanaka jedne ekspertne skupine sa po 5 sati, gdje je bio protokol 6 točaka i zapravo gdje je bio ovaj dogovoren, i to je Cerar gotovo prihvatio. I onda je trebao doći u ponedjeljak 19. prosinca u Zagreb kako bi se to neki način i obznanilo. Međutim, preko vikenda je bio u Ljubljani i zbog tih vjerojatno možda pritisaka išlo se u predizbornu kampanju. Sad je nepotrebno gubljenje vremena oko ovog, ta njihova tužba Europskom sudu, koja je zapravo vjerojatno ipak nije nadležna za to, jer je na našoj strani je međunarodno pravo. Na ovu je izjavu reagiralo slovensko ministarstvo vanjskih poslova, koje poručuje da je novi šef hrvatske diplomacije u intervju za N1 iznio više neistina koje Slovenija odlučno odbacuje. Riječ je upravo o interpretaciji arbitraže, kao i susreta Mire Cerara i Andreja Plenkovića u Zagrebu u prosincu 2017. Slovenci poručuju da je izjava ministra kako su sve države Europske unije ohrabrivale Sloveniju i Hrvatsku da dođu do bilateralnog rješenja ne stoji, jer smatraju da europske države u tom pogledu većinom inzistiraju na poštovanju međunarodnog prava. Nije istina da sve države Europske unije ohrabruju naše dvije zemlje da ovo pitanje riješe bilateralnim putem, nego većina njih inzistira na poštovanju međunarodnog prava kao uvjeta ravnopravnih odnosa u međunarodnoj zajednici te vladavine prava u Europskoj uniji. Nije istina da je premijer Cerar gotovo prihvatio inicijativu premijera Plenkovića, nego je slovenska strana nakon proglašenja konačne presude u intenzivnom diskretnom dijalogu tražila rješenje koje bi uvažilo arbitražnu presudu, a ujedno bilo prihvatljivo za obje strane. Ali u razgovorima se pokazalo kako Hrvatska želi bitne izmjene tijeka granične crte u njezinu korist. Zbog toga dogovor nije bio postignut. Vjerujemo da će ministar sljedećih dana morati i pojasniti kako to da Slovenci ovako burno reagiraju na njegove izjave, a morat će svakako pojasniti i objave na Facebooku koje je tamo postavila prva tajnica u Hrvatskom veleposlanstvu u Njemačkoj, Elizabeta Mađarevića, koje su danas zgrozile hrvatsku javnost nakon što ih je objavio portal Index.hr. U njima je očito da dotična gospođa ima vrlo dvojbene stavove o mnogim ljudskim pravima. U međuvremenu i nove napetosti između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine, Šefik Džaferović, izjavio je kako su i pripadnici armije Bosne i Hercegovine zaslužni za obranu Hrvatske od srpske agresije, pojašnjavajući to tvrdnjom da bi brojni hrvatski gradovi doživjeli sudbinu Vukovara da nije bilo 5. korpusa koje, braneći bihačko područje za sebe, vezao brojne srpske postrojbe. Dodao je da ga žaloste teze s druge strane kako su nas tobože oni oslobađali, kaže, zanemarajući pritom potpunu ulogu 5. korpusa i armije Bosne i Hercegovine. Naša strana nikada nije negirala da su 5. korpus i jedinice Hrvatske vojske zajedno oslobađali okupirane teritorije Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Nažalost, s druge strane, sve češće čujemo teze kako su nas tobože oni oslobađali, zanemarujući pritome potpuno ulogu 5. korpusa i armije Republike Bosne i Hercegovine. To nije ništa drugo nego pokušaj prekrajanja historijskih činjenica. Pozivam ih da to ne rade, jer ako smo imali mudrosti da u teškim vremenima zajedno oslobađamo naše zemlje, ne postoji ni jedan razlog da se danas sporimo oko vrlo jasnih i lako dokazivih činjenica. Na ove izjave reagirao je general Pavo Miljavac, načelnik glavnog stožera Hrvatske vojske u vrijeme operacije Oluja i kasniji ministar obrane Republike Hrvatske. Znate da smo preko nas je išlo oružje, da smo ih naoružavali, da smo ih puštali čak i one dragovoljce. Preko nas bilo, ne znam, 5-6 centara preko koji su išli. Dakle, u sve one probleme koje su se događali, mislim, bez Hrvatske oni bi gotovo bili, nemoguće bi se bili obraniti, jer jednostavno su bili opkoljeni. Ne? To je jedno. Drugo, što se tiče ono što potenciraju za bihački čep, to oni su još imali 10 dana, mi smo komunicirali sa Tudakovićem, smo imali satelitski telefon, su još imali za 10 dana municije, dakle da se mogu aktivno braniti i boriti, nakon toga bi bili jednostavno pregaženi. Sada ću prvi puta nešto reći, to je, mislim da još uvijek postoji snimka, gdje Izetbegović nazvao Dudaković i rekao baci ti Fikre Tablića van, najprije Hrvati će tako da doći do tebe. Kao, jel? Na tome, to je nevjerojatno
Da ne spomenem operaciju njihovu Neretva 93 gdje su nas htjeli izbiti na more, dakle armija BiH izbiti na more preko Neretve i praktički nam otkinuti jug. Znači i sad se pojavljuje teza da su oni nas obranili. Pa to je nevjerovatno, mislim, uz žive ljude, ljude koji su vodili operacije. Izraelske vlasti zabranile su ulazak u zemlju američkim kongresnicama Rashidi Tlaib i Ilan Omar. Američki predsjednik Donald Trump pozdravio je pak ovakvu odluku Izraela i svoje političke protivnice muslimanske vjeroispovijesti, državljanke svoje zemlje, optužio da mrze Izrael. Izraelski premijer Benjamin Netanyahu potvrdio je zabranu ulaska i poručio da nijedna zemlja na svijetu ne poštuje američki kongres kao Izrael, ali je dodao da zakon u Izraelu zabranjuje ulazak u zemlju ljudima koji pozivaju na bojkot. Primijetili smo njihov plan posjeta prije nekoliko dana i bilo je jasno da planiraju put čija je jedina svrha podrška bojkotu i urušavanje izraelskog legitimiteta. Netanyahu tvrdi da su američke političarke napisale da putuju u Palestinu, a ne u Izrael, a smeta ga i što se nisu htjele sastati niti sa jednim izraelskim dužnosnikom. Pomalo bizarno, američki predsjednik Donald Trump na Twitteru je optužio Tlaib i Omar da su neprijatelji Izraela i složio se sa zabranom ulaska. Tlaib će ipak biti dozvoljeno da doputuje na zapadnu obalu kako bi posjetila obitelj, ali bez ulaska u Izrael. Mi smo otvorena i uspješna demokracija. Otvoreni smo za sve posjetitelje i za svaku kritiku. Godinama dočekujemo američke republikance i demokrate raširenih ruku. Ali jednu stvar ne želimo. Ne želimo prihvatiti ljude koji pozivaju na bojkot Izraela i dovode u pitanje legitimitet naše zemlje. Poštujemo Kongres i SAD, ali kongresnice Tlaib i Omar planirale su posjet kako bi nanijele štetu Izraelu. You know, moja baka je u 90. godinama, njena unuka je kongresnica SAD-a. Baka mora imati priliku da me vidi i zagrli. Nastavit ću s borbom, nadvladat ću mržnju i to što me predsjednik obilježava. Ne mogu a da ne reagiram na ove Amerika prva izjave. Ako je prva, što radite za njezine građane? Sjeverna Koreja ispalila je dva nepoznata projektila koji su pali u more, priopćio južnokorejski združeni vojni stožer. Vojni stožer objavio je da su projektili ispaljeni na jugoistoku Sjeverne Koreje, da su pali u istočno ili japansko more. Vojska prati situaciju i eventualna druga lansiranja, dodaje se u priopćenju. Ovo je šesto takvo lansiranje od kraja srpnja. Sjevernokorejski čelnik Kim Jong-un rekao je početkom kolovoza da ispaljivanje tih projektila službeno upozorenje Južne Koreje i Sjedinjenim Američkim Državama zbog njihovih zajedničkih vojnih vježbi koje Pyongyang ne odobrava. Sjeverna Koreja je u priopćenju objavljenom danas isključila mogućnost skorog nastavka razgovora sa Južnom Korejom. Nemamo više što razgovarati sa južnokorejskim vlastima i nipošto se ne kanimo ujediniti s njima, piše u dokumentu. A dok se i sam ne bavi zamršenim odnosima sa Sjevernom Korejom, američki predsjednik Donald Trump razmišlja u kupovini, i to ni manje ni više nego Grenlanda. Trump je privatno razgovarao sa suradnicima i savjetnicima o ideji da Sjedinjene Države kupe otok Grenland kako bi se proširio američki teritorij, piše agencija Reuters. Riječ je o otoku koje je autonomno područje Danske i nalazi se između Sjevernog Atlantika i Arktičkog oceana. Ta je Trumpova inicijativa već naišla i na reakciju u Danskoj. Bivši danski premijer Lars Løkke Rasmussen jedan je od nekoliko danskih političara koji su izrazili skepsu prema navodnom interesu američkog predsjednika za kupnju Grenlanda. To je sigurno prvoaprilska šala, napisao je Rasmussen na Twitteru. Kako piše BBC, međutim, reagirao je ministar vanjskih poslova samog Grenlanda. Otvoreni smo za sklapanje poslova, ali ne za prodaju, rekao je, a njegov se komentar brzo proširio društvenim mrežama. Večeras je posebno svečano u Sarajevu, sve spremno za jubilarni 25. Sarajevo Film Festival. Što očekuje posjetitelje, reći će vam Žana Kezunović. Žana? Baš tako, sve je spremno za 25. jubilarni Sarajevo Film Festival. Kao što možete vidjeti, za mojih leđa nalazi se crveni tepih, odnosno ove godine tačnije bosanski čilim, kojim će se samo nekih sat vremena otprilike prošetati brojne kako bosansko-hercegovačke, tako i regionalne i svjetske zvijezde iz svijeta kinematografije, ali naravno iz ostalih sfera javnog, odnosno društvenog života. Večeras se očekuje i dolazak dobitnika nagrada, počeo
Večno srce Sarajeva, Aleksandra Gonzaleza Injeritua i Pavle Pavlikovskog, koji će, kao što sam rekla, dobiti nagradu Počasno srce Sarajeva, ali i brojni, naravno, drugi gosti okupit će se ovdje ispred Narodnog pozorišta u Sarajevu, gdje nas očekuje večeras svečano i premijerno otvaranje bosansko-hercegovačkom premijerom filma Sin, rediteljke Ines Tanović. Inače, ja ću ukratko reći o čemu govori film. U pitanju je jedna sarajevska porodica koja se suočava sa nekim životnim problemima i unutrašnjim nemirima jednog 18-godišnjaka, a film je sniman u Hrvatskoj. Inače, ove godine rekordan broj filmova, 270 filmova iz 56 zemalja u 18 sekcija, a što se tiče takmičarskog dijela programa za nagrade Srce Sarajeva, takmičit će se 53 filma u 4 sekcije, igrani, dokumentarni, kratki i studentski film. Tu će biti 22 svjetske premijere, 25 regionalnih premijera, 4 međunarodne i ove godine 2 bosansko-hercegovačke premijere. Inače, karte već za film Sin su već dan ranije rasprodate, kao i za film Tarantina Bilo jednom u Hollywoodu, koji se prikazuje posljednju večer festivala. Te karte su već rasprodate, a inače selekcioni tim je pogledao ukupno 950 filmova. Studio. Hvala ti, Žana. Žana Kezunović javila nam se uživo iz Sarajeva. A vremensku prognozu i možda najvažnije informacije uoči vikenda za mnoge od vas donosi Ivana Carević. Dobar večer. I današnji je dan započeo u svježinu, na kopnu i dosta oblaka, pa je već tijekom jutra lokalno bilo slabe kiše i povremenih pljuskova. Poslije podne zatim manje oblačno, a oborina je bila sve rjeđa. Na Jadranu je pak posebice u Dalmaciji prevladavalo sunčano. Ovakve vremenske prilike uzrokovalo je premještanje vlažnog i nestabilnog zraka u sklopu poremećaja s glavninom sjevernije od nas. I dok će se do kraja dana u Dalmaciji zadržati vedrina, u kopnenim će predjelima, osobito zapadnim, te na sjevernom Jadranu biti slabe do umjerene na oblake, ali se oborina ne očekuje. Prema jutru po kotlinama i uz obale rijeka moguće je kratkotrajna magla i sumaglica, danju zatim posvuda stabilno i pretežno sunčano uz uglavnom visoke i prozirne oblake. Nešto umjerene na oblake očekuje se tek u najzapadnijim predjelima. Vjetar će na kopnu biti uglavnom slab, na Jadranu će u noći i tijekom jutra mjestimice puhati umjerena bura, danju prema otvorenome moru sjeverozapadnjak, a uz obalu i jugozapadnjak. Najniže temperature tijekom iduće noći slične kao noćas. Unutrašnjosti svježe uz između 8 i 13, na moru 18 i 22 stupnja. Najviše dnevne temperature bit će osjetno više nego današnje. Na kopnu toplo i vrlo toplo uz između 24 i 28 stupnjeva, uz obalu i u njenoj unutrašnjosti od 28 do 31 stupanj. U nastavku vikenda i dalje stabilno, sunčano te postupno još toplije, tako već u nedjelju u većini krajeva ponovno vruće. Vjetar će na kopnu biti slab, dok će na Jadranu manje osvježenje danju donositi vjetar s mora. Većinom sunčano i vruće bit će i početkom novog tjedna, a kako će nebo tek povremeno krasiti visoki prozirni oblaci, UV indeks bit će visok i vrlo visok, stoga pripazite prilikom izlaganja sunčevim zrakama, koje možda najbolje izbjegavati u najtoplijem dijelu dana. Toliko o vremenu. I bilo je to sve u ovom dnevniku. U 22 sata s vama će biti Marko Perožić. Do tada sve najvažnije informacije potražite na našim web stranicama, ali i na našoj aplikaciji za vaše pametne telefone. U ime cijele ekipe, hvala vam na pozornosti i lijep pozdrav!